Dobro, znači povrće na trakice imamo, još samo poriluk i to je to. Odlično. Ajmo dalje. Vruća zagrijana tava, uf, odlično. Imamo. I kako to sad već ide, kod pravih kuhara, uf, dobro, ima nešto i u tavi, nije loše. Prva liga. Povrće zagrijana tava, ali ne odjednom. Nego kada ako ne odjednom? Alo, ti si se sad zafrizo. Nemoj zeznut, mom. Ja ne bih opet jeo janja. Sine, bit će sve u redu, vjeruj tati. Samo za prave šefove. Uz stabilan internet svako će jelo biti gotovo na vrijeme prema receptu. Isprobajte i vi. Najbrži optički internet s najvećom pokrivenošću.